Ja sam Antonija Bošnjak, živim u Vogošći. U slobodno vrijeme bavim se fudbalom i najdraža riječ koja me opisuje je fudbalska lopta. Ja sam Eldar Halilović, živim u Vogošći. Hobi su mi košarka i atletika, tu treniram više godina i riječ koja opisuje je trud. Ja sam Hajrudin Salkić. Volim matematiku i fiziku, sve što je vezano s brojevima. Riječ koja me opisuje zainteresovanost jer volim pokušavati nove stvari. Ja zovem Madison, živim u Vogošći i hobi mi je fudbal. Mene riječ koja me opisuje jeste mudar. Ja sam Rotić Amina, a bavim se muzikom i pisanjem priča. Riječ koja me opisuje je mašta. Filantropija je riječ koja polazi iz latinske riječi i to znači fešta. Ja mislim da filantropija znači kao neka bolest od koje se plašimo cvijeća, zato jer nekako filantropija me podsjeća na cvijeće i to mi je palo na pamet. Filantropija je nešto kad se filtrira. Filantropija je nauka koja proučava biljke i njihov razvoj. Filantropija je nauka koja se bavi proučavanjem cvjetova koji luče miris. Ja mislim da filantropija znači kada se nešto filtrira. Pa, ja mislim da je filantropija nauka koja se bavi istraživanjem cvjetova koji luče miris. Ja mislim da je filantropija nauka koja proučava biljke i njihov razvoj. Filantropija je nauka koja se bavi istraživanjem cvjetova koji luče miris. Filantropija, latinska riječ koja znači fešta. Ja mislim da pauperizam znači nešto što se odnosi na bolest perja. Pa ja mislim da je pauperizam vjera starih meksičkih plemena u kojima su pauci bili predmet obožavanja, zato jer najviše me pauperizam plaća na pauke. Pauperizam je neko posebno razdoblje ili neki određeni period. Pauperizam je bolest koja izaziva slabljenje pigmenta perja pauna. Pauperizam područje tople klime u Južnoj Aziji. Ja mislim da pauperizam znači bolest koja izaziva slabljenje pigmenta perja pauna. Pa, mislim da je pauperizam bolest koja izaziva slabljenje pigmenta perja pauna. Pauperizam je nešto što se odnosi na bolest perja. Pauperizam područje tople klime u Južnoj Aziji. Opšte osiromašenje nekog naroda. Thank you.
albedo, vrsta književnost karakteristična za područje Francuske. Ja mislim da je albedo bolest koje naša kosa pobijeli i relativno koža i imamo posebne napade svako 15 do 30 minuta. Albedo, stanje u kojem osoba misli da doživljava svoje snove. Albedo je posebna životinja. Ja mislim da albedo znači latinski naziv za krevet. Albedo, moć odbijanja svjetlosti. Pa ja mislim da je albedo moć odbijanja svjetlosti. Albedo, posebna životinja. Ja mislim da je albedo moć odbijanja svjetlosti. Ja mislim da albedo znači posebna životinja. Mislim da cionoblepsija znači u kojoj je psihička bolest u kojem čovjek ne pamti neke riječi. A cionoblepsija je vrsta bolesti. A cionoblepsija, parazit koji izaziva infekciju kod životinja. Ja sam napisao da je cionoblepsija stanje tijela u kojem je tijelo potpuno paralizovano, ali možemo pričati i pokretati mišiće glavi. A cionoblepsija, posljedica trovanja otrova. Ja mislim da cionoblepsija znači nesposobnost očiju da vide plavu boju. A cionoblepsija je jedna od posljedica trovanjem otrovom. A cionoblepsija je nesposobnost očiju da vide plavu boju. Pa ja mislim da je cionoblepsija nesposobnost očiju da vide plavu boju. Psihička bolest koju čovjek ne pamti neke riječi. Kalambur, turcizam u bosanskom jeziku koji označava predio grada. Kalambur, vjera u kojoj su vjerovali prahistorijski ljudi. Ja mislim da kalambur znači latinska, da je kalambur latinska riječ zavisa. Kalambur, vrsta oružja koje se koristilo u 16. stoljeću. Ja sam napisao da je kalambur vrlo rijetka i egzotična vrsta ptice u Austriji. Upotreba riječi sa dvostrukim značenjem. Kalambur. Ja mislim da je kalambur oružje koje se koristilo u 16. stoljeću. Ja mislim da kalambur znači upotreba riječi i sa dvostrukim značenjem. Kalambur, turcizam u bosanskom jeziku koje označava dio grada. Ja mislim da je kalambur turcizam bosanskom jeziku koji znači dio grada. Thank you.
kefalocentričan, osoba čije oči ne mogu izoštiti određene predmete. Ja mislim da kefalocentričan znači čovjek koji ima u svakom trenutku samopouzdanje. Kefalocentričan. Kad je neko ofiran, to jest vrlo lako i brzo se skonta kad laži. Bum! Ja sam napisao da kefalocentričan znači osoba koja je umišljena. Kefalocentričan. Osobina čovjeka koji je uvijek mrzovoljan. Kefalocentričan. Čovjek koji ima u svakom trenutku samopouzdanje. Ja mislim da je kefalocentričan znači osoba koja je umišljena. Po meni, kefalocentričan znači kada je neka osoba previše umišljena. Pa ja mislim da kefalocentričan znači osobina čovjeka koji je uvijek mrzovoljan. Čovjek koji je u svakom trenutku, čovjek koji ima u svakom trenutku samopouzdanje. Danas mi je bilo jako zabavno dok smo igrali ovu igru i mislim da smo naučili novo i nešto što će nam koristiti u budućnosti. Danas mi je bilo veoma zabavno i ova igrica, nadam se da ćemo igrati u privatnom životu i zabaviti se. Igra mi se svidjela i bilo mi je veoma zabavno igrati. Je. Pa igra mi se svidjela zato jer ovako smo naučili neke nove riječi, šta znači i to će nam služiti za život. Igra mi je bila zanimljiva, puno mi se svidjela i vrlo će nam puno koristiti u sljedećoj budućnosti.